Kad smo već kod tih koncertnih putovanja, onda imate razne situacije. Recimo da nijedna vam zgrada na svijetu nije koncipirana za... Nije nitko planirao da će kontrabasisti svirati koncerte. Pa se nekad provlačite po strašno tjesnim hodnicima i stepeništima, liftovima. To je recimo jedan dobar primjer za to je naša izvrsna koncertna dvorana Vatroslav Lisinski, gdje je jedna prava umjetnost provući taj kontrabas nekako kroz sva ta uska vrata da ga ne ogrebete na svim tim metalnim, uglavnom željeznim stalno su negdje neki oštri kutovi predmeti gdje se može svašta dogoditi. Tako da ja najradije recimo u Lisinskom odem već dosta prije početka svoje točke i odmah sam uz vrata ulaska u dvoranu i čekam mirno, fino dok moja točka treba početi. Bolje mi je tako nego se tamo brzo morat provlačiti kroz te prolaze i tako se onda čovjek malo ohladi od tog usviravanja. Taj instrument s kojim je doista jedna prava avantura ući u jednu koncertnu dvoranu, doći do podija, sve je nekako povezano sa problemima, sa transportom. Tako, ja ne mogu objasniti organizatorima koncerata kad recimo me zovu održati koncert negdje u Koreji, Japanu ili u Sjedinjenim državama. Ja njima ne mogu objasniti u stvari da to nije isto kao uzeti violinu pod ruku i sjesti u avion. Ja to ne mogu. Ja ne mogu ući u avion, neće vas pustiti s instrumentom unutra. Vi možete kupiti dva sjedišta, oni vam ne dozvoljavaju naprosto. Ili je predug za 5 cm ili 15 od tih normi. Nekako nigdje ne paše. Počeo sam svirati kontrabas, dobio sam prvi sat kad mi je bilo 13 godina od svog prvog profesora kontrabasa i predzadnjeg, Tihomira Vidovića, koji je tada predavao na srednjoj muzičkoj školi u Sarajevu. I bio je kolega mog oca koji je bio u simfonijskom orkestru radio televizije. I na početku nismo... Uopće, u stvari, nitko ni pomišljali na neku veliku karijeru muzičku i tako. Naprosto su se stvari razvijale u tom smjeru same od sebe. Poslije, u prvom trenu je ideja samo bila neki instrument, znači, s kojim bih mogao u simfonijskom orkestru, recimo, doći do lijepog, ugodnog posla, jer ja sam u to vrijeme svirao električnu gitaru i rock muziku. Nakon samo 3 godine satova s kontrabasom u Sarajevu je bilo jasno i mom tadašnjem profesoru i
roditeljima i mom ocu koji je bio poznati muzičar i da su stvari toliko daleko i da je talent da zaslužuje puno više i tražili smo svi skupa mjesto gdje bih mogao studirati najviše moguće što je naučiti. I tako se odvilo da me put životni odveo u Prag. I onda sam odjednom shvatio, to je sad to, sad ću biti tu vrlo daleko, preko 1000 km od roditelja i tako. I tako mi, možda mi je samo prvih par dana bio malo čudan osjećaj, ovako nisam znao će li mi nedostajati doma ili ne. A onda sam u stvari pomislio, ako mi nedostaje ići doma, samo sjednem na vlak i sutra sam doma. I onda je nekako taj moj nomadski karakter koji je u meni ipak vrlo izražen, je odjednom shvatio, pa i nije baš loše biti na putu, negdje daleko od doma. Tako da u stvari mi nije nikada nedostajalo vratiti se. Vrlo sam brzo naučio jezik tad i u Češkoj. Poslije kako me je životni put vodio dijelom i kroz Poljsku i u Nizozemskoj i u Njemačkoj i tako, ja sam svugdje gdje sam došao naučio jezike koji su se govorili u tim državama, tako da ih se do danas nakupilo, možemo reći možda oko 10 baš jezika kojima se služim. 8 vrlo tečno i pisanje, i govor i čitanje, i 2 jezika vrlo dobro koje onako baš ne znam smijem li računati, ali možemo reći da se radi o 10 jezika sve skupa. Mislim da ne postoji ni jedna profesija i ni jedan smjer gdje čovjek se prije ili poslije ne počne postavljati pitanja da li je to bilo to, da li sam možda mogao uzeti nešto drugo, lakše, teže, ljepše, ružnije. To su pitanja koja su i vrlo onako prirodna i koje u svakom čovjeku se pojavljuju. Međutim, nije mi doista bilo nikada teško, meni se taj instrument na početku isto sviđao, ali nisam bio baš naročito, mogu reći da nisam bio sad oduševljen naročito tim instrumentom. Ja sam tad slušao recimo snimke violine, prije svega Davida Oistraha, i ja sam tad mislio recimo da je meni violina omiljeni instrument. I onda sam jednom trenu shvatio nakon puno godina da uopće nije tako, da recimo da meni ta violina uopće čak i nije naročito drag instrument, ali u njegovim rukama je bila jedna vrsta, to je bila taj jedan produhovljeni izraz umjetnički koji je zapanjivao. I to je bio nekako moj veliki uzor u razvoju svom. Na početku, u tih prvih možda 5-6 godina sviranja kontrabasa, ja nisam mogao ni zamisliti, uopće sanjati koji ću repertoar svirati danas u ova vremena, koliko daleko će doći tehnički razvoj moj, da ta djela koja su me tada strašno bila teška za odsvirati perfektno, da će biti jednog dana vrlo jednostavno, jer će biti puno težih djela, većih mogućnosti. I kako je rasao taj repertoar, taj mogućnosti izražajne, ja sam svirao ne samo teža dijela, nego čovjek se uvijek dalje uzdiže, postaje, dobija
uči kako izraziti to što osjeća, uči kako prenijeti u ton emociju, u taj izraz na sceni. I meni je to postalo u stvari bit tog cijelog studija, znači taj razvojni put, doseći nešto što je doista umjetnički vrlo vrijedno, što ima jednu trajnu vrijednost, kao što je bilo muziciranje Davida Oistraha, koji, iako već 30 godina i više od 30 godina, ga više nema. To, on je toliko obilježio duboko taj razvoj uopće cijele violine, jer to do tad nije bilo isto kao što je bilo poslije njega.